večeras povodom Oluje ponovno, znači kao svake godine radimo naše delicije lovačke za naše goste koji su došli tu u Bibinje. Spremamo divljač, znači jelena, srnu, vepra. Već 10-15 godina radimo sa svojim sumještanima i sa našim lovcima iz Bibinja i sa našim gostima iz drugih mjesta iz naše Zadarske županije koji nam pomažu i čak nam dolaze iz Slavonije da nam kuvaju čobanac. Tradicionalno kao svake godine i nadam se da ćemo biti u dobrome zdravlju, pa se vidimo i do godine i iduće godine ako nas posluži zdravlje. Svaka čan. Duranša 2 mjeseca. Pa što čekaš da ne stane, jeli? A ovo što ima? Nemoj što neće. Ima, vam. Još, ali... Peta, šesta godina u nizu, ove iznimna čast u Bibinjama kod svojih prijatelja lovaca, kumova. Drago mi je što mogu tu predstavljati svoje mjesto Crno i Hvidru Zadar čiji sam dopredsjednik. A pogotovo na ovaj dan kad je nešto veličanstveno za sve nas branitelji. Ja sam iz mjesta Četekovac, Slavonija, po 3. puta ovdje u Bibinje na dan Oluje. Družim se sa prijateljem tu svojim, drago mi je dolazit ću uvijek kad budem god mogao. Ja sam sa Bilo Briga, došao sam dati podršku svom kumu Marinu Bugariji na ovaj dan da se ova manifestacija održi za još i iduću godinu. Evo, tako me drago da u naši Bibinje na ovaj današnji dan došlo toliko ljudi da veličamo ovu našu Oluju za naše hrvatske branitelje, za sve poginule u Domovinskom ratu. Da, nestalo! Gotovo! Evo, bila mi je čast biti i ovu godinu ovdje prisutan u proslavi Oluje. Nadam se biti do godine ponovno.